pozitivno o njemu. Nakon Armenaca na redu su Austrijanci. Austrijanci nam dolaze s fakulteta i sveučilišta u redom. Innsbrucku, Grazu, Klagenfurtu, Linzu, Velsu, Eisenstadtu, Salzburgu i Beču. Tako je, bravo profesore, hvala. Ne, tu ćete sad puno toga naučiti, poštovane slušateljice. Pa zato mi je drago da si ti sa mnom ovdje. Da, Železno, dakle, glavni grad Gradišća, jedne krasne pokrajine, bogate raznim proizvodima poljoprivrednim, od kojih je možda najznačajnije grožđe. Nekako slutim što bi se od tog grožđa moglo i dobiti. Naravno, sokovi razno. Inače, Beč je najstarije sveučilište na njemačkom jeziku, jedno od najvećih u Europi. Stiglo nam je puno studenata, tako da Austriju prezentiraju mnogi studenti i studentice. Već nam se smiješi i nova zastava. Evo University of Linz, dakle studenti iz Linza, a poredali su se i mnogi oni koji će nam se predstaviti iz Bjelorusije. Studenti iz Bjelorusije dolaze sa fakulteta i sveučilišta u Minsku, glavnom gradu Bjelorusije, u Polocku, Vitebsku i Mogiljevu. Oni će se natjecati u 5 sportova i to, oni vole ove borilačke sportove, kao da, i Jelena, dakle... Redom karate, judo i tekvando, ali onda ipak imamo i ove sportove na vodi i pod vodom, plivanje i veslanje. Osvajači zanimljivih brojnih odličija od svoje nezavisnosti, ali i za vrijeme sjedinjenja sa Sovjetskim savezom, Bjelorusi poznati u brojnim sportovima. Najpopularniji sport, hokej na ledu, ali oni vrsni gimnastičari, Vitali Šerbo, proglašen najboljim sportašom Bjelorusije posljednjih 50 godina, vjerujem, i svih vremena. Olga Korbos, velika sam obožavateljica, inače. Jesi gimnastike. Da, a sad idemo u susjedstvo. Idemo u susjedstvo, idemo do susjedne nam Bosne i Hercegovine. Pozdravljamo studente koji nam stižu iz Sarajeva, iz Mostara, iz Bihaća, iz Banja Luke i iz Tuzle. Isto tako u 5 sportova, a ovoga puta judo, košarka 3x3, tu su jaki, u muškom futsalu ili malom nogometu, pa malo tekvandoa, odveka na pjesku i to odveka na pjesku samo za djevojke. Budući da stalno nekako spominjemo uz ove europske sveučilišne igre i univerzijade, iako rekli smo nije ista stvar, spominjemo naravno i sportski duh olimpijskih igara, treba spomenuti one sarajevske olimpijske, zimske olimpijske igre iz 1984. koje su održane upravo u Bosni i Hercegovini, što je za njih definitivno bio najveći događaj koji se ikada dogodio. Neki od natjecatelja studenata iz... Studentica još uvijek vrijedno uče za ovaj ljetni rok, pa nisu svi još stigli, naravno imaju vremena ovih 12 dana. Evo nam i Bugarske, za sada Bugari još nisu pristigli do Zagreba, ali siguran sam da ćemo ih vidjeti i da će biti dobri u svojim tradicionalnim sportovima, a prvenstveno mislim da su to ovi borilački sportovi gdje su Bugari uvijek jaki. Inače, doći će nam sa sveučilišta u Sofiji, sa sveučilišta Svetog Čirila i Metoda u Velikom Trnovu iz Bugarske. Da, treba reći da neki studenti možda ni ne stižu u Zagreb, nego idu izravno u Rijeku. Sve u svemu, u Hrvatskoj, dakle i u Zagrebu i u Rijeci zajedno okupit će se veliki broj studenata, a mi ćemo pozdraviti nove goste, goste koji nam stižu iz glavnog grada Cipra, iz Nikozije. I to natjecatelji koji će svoje snage, um i umjeće odmjeriti u 4 sporta, u stolnome tenisu, da ne kažem po grčki na Cipru, ping-pongu, tekvandou, badmintonu i odbojci. U antičko doba Cipar je bio poznat kao veliko nalazište bakra. Pa je... po čemu je Cipar najpoznatiji? Po bakru. Cipar, ne po bakru. Cipar je rodni otok koji štuje najviše Afroditu. Svašta ćemo mi naučiti. Malo i u ženama moramo, jel tako? Može, nema uopće problema, da pače. Možemo mi o koje čemu. Sve u svemu, u antičko doba Cipar je bio poznat kao veliko nalazište bakra, pa je onda taj metal i dobio ime prema nepravilnom latinskom izgovoru imena toga otoka. Ali idemo odmah dalje. Idemo po abecedi iza Cipra. Evo nam i susjeda iz Crne Gore. Stižu nam se sveučilišta u Podgorici, studenti koji će se natjecati u 4 sporta, tekvando, judo, karate i košarka 3x3. Crnogorski sportaši najuspješniji su u sportovima s loptom, to dobro znamo, kad se susretnu s nama u bazenu. Onda nam nije lako. Nije lako, onda muku mučimo uvijek u waterpolu, pa sa njima ne samo u waterpolu imamo dosta problema i u košarci, rukometu, pa i u odbojci. Stigli su nam dakle studentice i studenti iz Podgorice i Crne Gore. Ali vidiš kako nemamo ni najmanje problema zbog ove kiše koja pada, sad više čak nije ni kišica, studentima ne smeta, mažoretkinjama ne smeta, svemirci su i onako iz nekog drugog svemira,
tako da im je kiša potpuno strana i zapravo zanimljiva. Brojni od studenata već su se osvježili iznutra, pa sad ovo izvana im dođe kao jedna dopuna, pa tako i našim dragim gostima iz Češke Republike. Stižu nam iz kojih sve gradova, iz kojih sve sveučilišta? E sad, Brna, Olomouca, Ostrave, Praga i Čeških... Budjovica. Budjovica. Jedan lijepi proizvod u Češkim Budjovicama također. To ćeš mi poslije ova tekuća pitanja, ćemo kasnije riješiti. Da. Ovi su trenirali karate, stolni tenis, košarku 3x3, judo, futsal, tenis, jednu lijepu studentsku igru, bridge. Na zadnjim olimpijskim igrama u Londonu češki su sportaši osvojili čak 10 odlučja. I sjećamo se Ivana Lendla, recimo, Navratilove i mnogih drugih. A vidimo već i Dance, našu mažoretkinju koja nosi dansku zastavu, jednu svemirku koja korača iza nje, a onda i danske studente. Stižu nam sa sveučilišta u danskom gradu Aalborgu. Studenti koji će se naticati u veslanju i to će im sigurno biti dobra zabava. Kažu da su proglašeni 2 puta za redom od strane UN-ovog izvještaja o sreći najsretnijim narodom na svijetu. Možda da nas nešto i nauče. Da, pa evo i sretno izgledaju Danci, simpatično. Bavit će se veslanjem, a mislim da i ovaj mladi gospodin i ova gospođa također su jednako sretni pod kišobranom. Da imamo onu kameru za ljubljenje kao što imaju na košarkaškim utakmicama, sad bi sigurno pala pusta. Idemo i malo istočnije od Danske i stižemo do krasne Estonije i prekrasnog grada Talina. Dolaze nam iz 2 sveučilišta iz Talina glavnog grada i Tartua, dakle iz još jednog grada u Estoniji. Natječe se u 3 sporta, to su veslanje, ženska odbojka i muška košarka. Estonija je inače pionirska zemlja digitalne tehnologije, sve su škole spojene na internet. Estonci su prvi na svijetu koristili online glasanje. Svaka čast. Ondje je izumljen i sve popularni ekstremni sport killing. A ne, nije killing, nego kicking. Divovska ljuljačka koja prolazi puni krug. Zanima me samo u čemu se natječu, onda tko će duže. Njihovi susjedi i one koje najbolje razumiju su Finci u svakome slučaju. Iz Finske sa sveučilišta, iz gradova Tampere, Turkuja, kako ovo se zove? Juva Skula, Helsinkija od dobrog starog Vase i još iz kojega sveučilišta? Joensu. Stižu nam Finkinje i Finci u 6 sportova, muškoj i ženskoj odbojci na pjesku, tekvando u stolnom tenisu, nogometu, veslanju te muškoj i ženskoj odbojci. Kažu da je omiljeni nacionalni sport u Finskoj pesapalo, tako nekako. Jel? Da, izumio ga je finski atletičar Lauri Tako Pikala, koji je svoj doktorat obranio upravo na ovom sveučilištu u Juvaskuli. Sve smo saznali o ovom sportu pesapalu, kog je još igrao i Pavo Nurmi, a evo nas već i kod Francuza. Francuska, 40 sveučilišta i fakulteta: Bordeaux, Pariz, Montpellier, Marseille, Strasbourg, Lyon, Toulouse, Orsay, Nancy i dalje ne znam, ajde ti. Talons, Brest, Vichy, Caen, Rouen, Nice, Besançon, Grenoble, Lille, Dijon, Corte na Korzici, Versailles, Le Croissant, Orléans i Boulogne. Isprike svim Francuzima koji su me sada slušali. Dobro, dosta ima ovih sveučilišta. Šalju natjecatelje u 22 sporta od 23 koliko ih ima na ovim sveučilišnim igrama u Rijeci i Zagrebu. Samo nedostaju reprezentativci u bridžu. Tu su dobri Britanci, pa oni valjda ne žele u tome natjecati. Ne znam jesu li poslali možda studente koji se natječu u nogometu. Vis-a-vi europskog nogometnog prvenstva koje je netom završilo. Francuzi dobri u brojnim sportovima, to sami znate. Teški i ljuti protivnici u rukometu, nama. Naravno, odlični i u košarci, osim u nogometu. Pa, atletika, naravno, je tu čitav niz sportova, jedrenje, recimo, gdje su Francuzi jako, jako dobri. Ostalom, velika nacija, jedna od najvećih nacija Europe. I došli su u velikom broju, kao što možete vidjeti, cijela ova kolona Francuza proteže sad duž cijele staze ovdje na atletskom stadionu na Mladosti. Ali evo imaju i jednu damu, ne možete možda to vidjeti ovako iz daleka, jednu damu koju su odjenuli u crveno-bijele kokice. Evo ga sada. Evo. Eto. Da. To je veliki fan hrvatske nogometne reprezentacije i njoj je iznimno žao, ja sam intervjuirao prije ovoga prijenosa, što Hrvatska nije ušla u finale i pobijedila Francusku u samome finalu. Iza Francuske ćemo do nove zemlje. Studenti se lagano rade puni... Novaja zemlja, to ti je u Rusiji. A, dobro.
Stiže nam Grčka, nekoliko Grka, stižu nam iz domovine olimpijskih igara, s tehničkog sveučilišta u Ateni, poznatijeg kao čuvena atenska politehnika. Da, sport kod njih je moderna olimpijada, olimpijske igre začeta 1896. Mi stariji sjećamo se Spiridona Luisa koji je bio prvi pobjednik u maratonu te 1896. A sjećamo se i onih olimpijskih igara iz antičke Grčke također. To, tih se posebno dobro sjećaš. To se ženska publika bolje sjeća jer su natjecatelji bili uglavnom bez odjeće suvišne. A, da, da, da. Nakon Grčke pozdravit ćemo i novu zemlju, stiže nam Gruzija, stižu nam studenti iz glavnog grada Gruzije iz Tbilisija sa dva sveučilišta, a dolaze se boriti, natjecati u futsalu i u ragbi sedmici. Gruzici izvrsni na ragbi prvenstvu, onom velikom ragbi, ragbi 15, odlični su bili baš na posljednjem prvenstvu, veliku tradiciju ima ragbi upravo u Gruziji. Ali ima i hrvanje, zar ne? Ima i hrvanje, a ima i šah, recimo, šteta što nisu došli u šahu, brojne svjetske prvakinje u šahu, Nona Gaprindašvili, Maja Čiburdanidze i tako dalje i tako dalje. A posle Đorđe ili Gruzije, evo nam Irske. Irci su ili nešto kasnije u natjecanju ili su možda smješteni u Rijeku, tako da ćemo Irsku predstaviti uz zastavu koju nosi, dakle, zagrebačka mažoretkinja i jedan svemirac koji će svojim duhom poželjeti svu sreću irskim studentima i studenticama. I to sa dva sveučilišta, jedan je iz Alcera, a drugi iz Dublina će se natjecati Irci. Jednaki princip vrijedi i za goste nešto sjevernije od Irske, a to je Island, koji će doći nešto kasnije. Za sada mažoretkinja sa islandskom zastavom i svemirac sa sveučilišta u Reykjaviku dolaze nam Islanđani, inače najvećeg, pazite ovo, privatnog sveučilišta na Islandu. Vjerujem da je sada tamo i nogomet jako popularan. Island zemlja bez vojske, ali i bez komaraca. Možeš li vjerovati? Blago njima i za jedno i za drugo, ali zemlja s puno gejzira. Da, i sa stanovništvom s čak 10% književnika i jednom od najstarijih demokracija u svijetu. Zastava vrlo slična islandskoj, ali sa drugom tradicijom predstavlja Italiju, Talijansku republiku, talijanskih sveučilišta i fakulteta u Rimu gdje se nalazi najveće sveučilište u Europi, pa zatim u Milanu, Kazinu, Kamerinu, Bolonji gdje je i 1066. osnovano najstarije sveučilište u svijetu i od tada bez prestanka školuju nove naraštaje na brojnim talijanskim sveučilištima koja su popularna ne samo za Talijane nego za stanovništvo i ne samo Europe nego posebice recimo sjevernoameričkog kontinenta. Idemo dalje do nove zemlje, do novih gostiju. To su nam gosti iz Izraela, s Tehniona, iz Haife, fakulteta koji je dao čak 4 Nobelovca za područje kemije od 2004. godine. Nekoliko studenata koji možete vidjeti nose ime svojeg fakulteta, Technion, Israel Institute of Technology. Naravno, tehnologija odmah u rukama, odmah snimaju sve da bi bilo dokumentirano i zabilježeno. Pa moraju opravdati svoj dolazak ovdje da se vidi da su pravi znanstvenici. A poznato je da Izraelci daju čitav niz Nobelovaca već više od stoljeća. Nakon Izraela, ponovo na Baltik, do zemlje koju poznajemo pod raznim imenima. Oni sami sebe najviše vole zvati Latvija, pa ćemo ih zvati tako i mi, nekad poznati kao Letonci. Da, ovo je podatak koji me iznenadio kada sam ga pročitala. Zemlja džinsa. Da. 3D tehnike, stižu nam ekološki osvješteni studenti, doduše samo njihova zastava ovoga puta je jedan svemirac. I zato ćemo brzo do jedne slične i bliske zemlje, do Litve. I to iz Vilniusa, Kaunasa, Klaipede i Šijaulijalija. Jesam dobro rekao? Šijaulijalija. Tako je. Sa litavskih sveučilišta natjecatelji i natjecateljice koji će se natjecati u 12 sportova, među ostalima košarci koja je naravno omiljeni sport. Pa i ti se čak sjećaš Sabonisa, Kurtinaitisa, Marčuljonisa i svih velikana litavskog i svjetskog sporta. Ako ne bih mogla spojiti lica i imena, znam da sam ih čula. Tako da nema uopće problema kada se govori o košarci, onda je Litva tu definitivno na visokom mjestu. Na Fibinoj ljestvici s manje od 3 milijuna stanovnika drži 3. mjesto u svijetu, poslije SAD-a i Španjolske. A sada Mođorom, hojla, hojla Mođorom. O, ima ih, ima ih. Neki bi navijači kazali, Mađarska, domovina Rubikove kocke, gulaša,
i mnogo toga lijepoga, Zlatnog jezela, Budimpešte, Debrecima, Džiora ili Jure i mnogih mjesta dolaze. Koje još sveučilište je? Pokušali su me naučiti, nadam se da ću reći točno, Gödel. 10 sportova, badminton, tekvando, muška, ženska košarka, na 3x3, karate, veslanje, vaterpolo, ženska odbojka na pjesku, bridge, muški tenis i paraplivanje. Poznato je da je jedan od najpoznatijih mađarskih vaterpolista svih vremena, koji je zabio i nama mnogo golova, da se zvao i zove Raimund Fodor. Sigurno neka veza, krvna veza. Inače, Mađarska osma zemlja u svijetu u broju osvojenih medalja na olimpijskim igrama prema glavi stanovnika. Koliko olimpijskih medalja ima bivša Jugoslavenska republika Makedonija, ne znam, ali studenti su tu, došli su u Zagreb, došli su se natjecati na Europskim sveučilišnim igrama 2016. Dolaze iz Tetova, Bitole, Štipa, te najvećeg makedonskog sveučilišta u Skopju, gdje studira čak 50.000 studenata i natjecaće se u 5 sportova. To su karate, vaterpolo, judo, parastolni tenis i paraplivanje. Inače, Makedonija ima 2 medalje na paraolimpijskim igrama u ovom stoljeću. Svaka čast, bravo, dragi studenti i studentice, dobro nam došli. Vjerujem da će imati dosta navijača na natjecanjima i od nas iz Hrvatske. A poslije Makedonije, jedan lijepi otok, odnosno otočni arhipelag, a to je Malta. S malteškog arhipelaga, s najvećeg sveučilišta na Malti, iz grada Mside, dolaze nam studenti, plivači, odnosno... Zapravo, tek će doći. Ma oni već plivaju u bazenu tu na Mladosti, znaš, zagrijavaju se. Naravno. Što će. Nakon Maltežana slijedi Moldavija. S Moldavskog državnog sveučilišta u Kišnjevu dolaze nam reprezentativci u tekvandou. Moldavija je u tekvandou osvojila od 2010. do 2015. europsko zlato, nisi znala, i svjetsku broncu. Da, i u Moldaviji postoji i tradicionalni tip hrvanja, tranta. Tako da ćemo svašta naučiti kroz ovaj program večeras. Upoznati puno studenata tijekom ovih sljedećih 2 tjedna ili nešto malo manje, do 25. ovoga mjeseca održavaju se. Vidi, ova zastava mi je jako draga, jako lijepa. Crven, bijeli, plavi, ovoga puta u izvedbi Nizozemaca, Kraljevina Nizozemska. 35.000 registriranih sportskih klubova gdje se 2/3 stanovnika starijih od 15 godina bavi nekim sportom. Nizozemski studenti i studentice s 10 sveučilišta stižu nam s Amsterdama, odnosno iz Amsterdama, Utrehta, e sad, Nijmegen, Rotterdam, Enschede, Groningen, Tilburg, Maastricht i Delft. Dolaze se natjecati u 14 sportova. Lijepo si pročitali imena ovih gradova i ja sam se uznojio. Morate nam prostiti koji puta. Trudimo se da naši nazivi budu prilagođeni onima kako sami Nizozemci zovu svoje gradove. Poznata sportska nacija, naravno, mi ih najviše poznamo iz brzoga klizanja i iz nogometa. Koliko su veseli ovi Nizozemci, pogledaj ih samo. Da, vidi. Imaju i koreografiju. Ne bi čovjek vjerovao da su u narandžastim dresovima. Oranje. Da, oranje. Oni će lagano krenuti prema svojim pozicijama na travnjaku stadiona na Mladosti. Plesat će, vjerujem, do samoga kraja, a mi ćemo vrlo brzo pozdraviti nove studente i studentice, odnosno novu zemlju. Dakle, čuli smo, Norveška stiže. Evo ih i veseli, kažu Norvežani, studentice, studenti iz Bergena, Trondheima, Songda i Osla. Natječu se u 8 sportova, muški i ženski nogomet, muški i ženski tenis, muška i ženska odbojka na pjesku, muški i ženski futsal, ženska odbojka, muški stolni tenis i veslanje. Makar bi ja vjerovao da bi oni najviše volio da su ovo zimske sveučilišne europske igre i da se mogu natjecati u nordijskom skijanju. Jesi li znao da su oni jedina zemlja koja na ovim igrama sudjeluje s više ženskih nego muških natjecatelja, odnosno sa više studentica nego studenata? Evo, lijepo je to začuti. Zapravo, možda ćemo negdje iskopati podatak koliko imamo natjecateljica, koliko natjecatelja na ovom našem prvenstvu, odnosno našim igrama. To je, unatoč evo nekoj kišici koja rominja, koja nije skinula smješak s lica, pa tako ni smješak s lica jedne brojne i uspješne sportske nacije, a to je Savezna Republika Njemačka. Njih uvijek ima puno u raznim sportovima, tako su u velikom broju stigli i u Hrvatsku, stigli su i u Zagreb. E sad, poslušajte dobro s kojeg se učilišta, Jelena, koja govori vrhunski njemački. Da, vrhunski, oni koji me znaju, znaju da je to potpuno točno. Dakle, ovako, Düsseldorf, Essen, Hannover, Marburg, Potsdam, Bochum,
Erlangen, Aachen, Münster, Heidelberg, Würzburg, Kaiserlautern, Kiel, Göttingen, a sad malo ti dalje. Evo ja ću dodati Keln i Karlsruhe. I ne moramo dalje, ima puno sveučilišta. I za kraj, od dva koja dobro znamo, to su Bremen i Berlin. Studentice, studenti u 16 sportskih disciplina na ovim igrama sudjeluju čak 37 njemačkih sveučilišta, što Njemačku uz Veliku Britaniju, odnosno Ujedinjeno Kraljevstvo i Francusku svrstava na treće mjesto prema broju prijavljenih sveučilišta. Da, u stvari možemo ponoviti činjenicu da među ovim ljudima ovdje ima, vjerujem, ne samo Njemaca, nego i studenata iz cijele Sigurno. Europe i cijeloga svijeta, jer na europskim sveučilišnim igrama ti studenti nastupaju za svoje sveučilište, a ne za zemlju iz koje dolaze. Dakle, tu bi moglo biti i ponešto hrvatskih... Naših gore listova. Da, tako je. Pa možda se nađe i neki koji će zaigrati za jednu od brojnih hrvatskih izabranih vrsta u brojnim sportima u kojima je Hrvatska dobra, što ćemo potvrditi i na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro koje počinju vrlo skoro. Već se jedan dio travnjaka ovdje na stadionu na Mladosti u Zagrebu dobro popunio, možete to vidjeti i na svojim ekranima. I dalje gledate veliku, dugu povorku Njemaca. Jedan dio Njemaca je čak u nekakvim opravicama koje nalikuju na njihovu nošnju. Jel? Mm-hmm. Fino, fino. Lijepo, lijepo. I Njemci, kao i uvijek, veseli i vedri. Došli su se, kaže, studenti ovdje. Evo, tu su, u lederhoznicama. Vjerojatno, po košuljama bih rekao da su iz Bavarske, jer nose boje bavarskog grba. Što te nagnalo da to pomisliš? Pa možda boja bavarskog grba. Vidiš, neki studenti su se dobro pripremili pa su nabavili nekakve kabanice. No dobro, nakon Njemačke još jedna velika i sportska nacija, velika zemlja, susjedi su Njemaca, a to je Republika Poljska. I zemlje odakle je došla spoznaja da zemlja nije središte svemira i evo došla je prva karta mjeseca, ali dobri i prva stari žena Nobelovka Marie Curie. Da, da. Stižu nam poljski studenti i studentice s čak 20 sveučilišta. Iz Torunava, Varšave, Vroclava, Bidgošća, Katovica, Opolea, Lodža, Poznana, Krakova, Gdinje, Pile, Gdanjska i još nekih sveučilišta. Odmjerit će snage u 11 sportova u koje se ubrajaju i što? Oni borilački, bit će zanimljivo jer iz Poljske dolazi najveći broj pobjednika u natjecanju za najjačeg čovjeka na svijetu. Jo, Poljaci su najjači momci. Da, da, pokazat će mišiće. Dobro, neka Poljaci. A sada zemlja koju možeš li, možeš li govoriti o ovoj zemlji pa, sada? Mogu. Buen dish, Portugal. Odlično, razmišljam samo zbog onoga svega što se dogodilo prije nekoliko dana. Dobro, Portugal je ovdje u svakom slučaju prekrasna zemlja i kažu iz najstarije zemlje Europe koja od 1290. nije promijenila ime i granice. To bi se dalo jer bi se mnogi iz San Marina mogli naljutiti. Stižu nam da portugalski studenti i studentice sa sveučilišta u Lisabonu, Portu, Bragi, Almadi, Alajru, Covilji, Villarealu, Santaremu i Coimbri, gdje će biti i sljedeće europske sveučilišne igre, dakle 2018. godine. A pazi, Coimbra je sveučilište staro kao i sam Portugal, dakle negdje tamo iz kraja 13. stoljeća. Nešto mlađi Portugalci su stigli, ne oni iz 13. stoljeća, koji će se natjecati u 19 sportskih disciplina, između ostalog muški i ženski nogomet. Ne znam je li ovaj onaj lijepi nogometaš je studirao u Portugalu ili nije. Moram priznati da ne znam. Da, da, sport u kojem Portugalci prednjače i u Europi. Da, i to su i dokazali i pokazali relativno nedavno, iako neki će im zamjeriti da su što pobijedili, odnosno došli do kraja europskog prvenstva s jednom pobijeđenom utakmicom. No dobro, nećemo biti zlopamni. Ne, u svakom slučaju zaslužili su. Nakon Portugalaca stiže nam Romanija ili Rumunjska. Evo, sad ćemo vidjeti za koji tren i rumunjske studentice i studente. Prvo, naravno, rumunjska zastava u rukama zagrebačke mažoretkinje, onda jedan rumunjski svemirac, pa onda i sportaši. Da, da, rumunjski svemirac prvo doleti, a onda studenti dođu ili autobusima ili možda dolete avionom, ali svemirici u svakom slučaju dolaze na jedan poseban način. Ne, on se zove svemiresku. Svemiresku, oprosti, zaboravila sam. Inače, studenti i studentice dolaze nam iz Albe Julije, Bakaua, Bukurešta, Targu Žio, Pitestija i Kluž na Poke. Tako je, Kluž na Poke, krasan, veliki grad s tradicijom u srcu Transilvanije, a iz Transilvanije, naravno, Vlad Tepeš, da, da, iz Sedmogradske ili Erdelja, kako je koja nacija nazivala. Jel te gricnuo?
Ne, nije, makar sam bio u njegovom dvorcu, moram priznati, i uspio sam proći nekažnjeno, možda iz toga što je moja obitelj vuče porijeklo iz Transilvanije, pa me ne diraju. Da, Rumunji će nam se natjecati u 7 sportova, ženskoj i muškoj košarci, muškoj i ženskoj odbojci, ženskoj i muškoj košarci 3x3, ragbi sedmici, muškom i ženskom rukometu, tekvandou i nogometu. Odlični rukometaši već godinama i odlični u mnogim sportovima, atletičari također. A ovi kako su dobri u raznim sportovima, ne moramo ne govoriti, jer dolaze iz najveće površinom zemlje na svijetu, iz Ruske federacije. Zemlja koja je površinom veća od Plutona, zemlja koja je prva u Europi, a druga u svijetu po broju olimpijskih odličja, te zemlja koja ima najveći broj fakultetski obrazovanih stanovnika na svijetu, dakle 53% njihovog stanovništva je fakultetski obrazovano. Lako je njima biti prva ili druga na svijetu po olimpijskim odličjima kad više nema DDR-a. E, tu su se s njima uvijek kačili na olimpijskim igrama. No, dolaze sa sveučilišta u Jekaterinburgu, Moskvi, Krasnojarsku, Kazanju, Tjumenu, Petrogradu ili Sankt Peterburgu, Krasnodaru, Ivanovi i Nižni Novgorod. To im je najljepši grad svih. Nižni Novgorod, pravo rusko ime. Da, zvuči tako i lijepo to izgovaraš, yes. Moram priznati. A inače, samo da dodamo, podijelit će se na 11 sportova i natjecati u 11 različitih sportova. Kad bi ovdje bio hokej na ledu, recimo, pa jedna ovako mlađa generacija, Makarova, Larionova, Fetisova, Tretjaka, Krutova, Kovaljeva, bilo bi to Kovalenka, recimo, jako zanimljivo. No, nakon Rusa, ko nam stiže? Stiže nam i... Slovačka, iz samog srca Europe, iz zemlje u kojoj svi studenti mlađi od 26 godina besplatno putuju vlakom, stižu nam iz slovačkih sveučilišnih gradova Banske Bistrice, Prešova, Bratislave i Košica. Njih dobro da vode ovoga svemirci, jer imamo i čovjeka koji je prvi Slovak u svemiru. Ne znam jesi to znala, da i Slovaci imaju svoju... Nešto sam načula. Sasa se zove, koji nije NASA, također svemirska agencija. Natječe se u 5 sportova: karate, veslanje, tekvando, paraplivanje, parastolni tenis. A onda i reprezentacija, odnosno studenti reprezentacija europskih sveučilišnih igara za zemlju koja nije morala daleko putovati, skoknuli su preko granice i stigli do Zagreba. Onako, sat do dva vožnje. Pa to, ako su iz Brežica, onda 10 minuta ili 15 prilike. Susjedna Slovenija, naravno, sa studentima i studenticama iz Mariborja, Kopera, Ljubljane, čije se sveučilište prema svjetskoj akademskoj ljestvici svrstava u prvih 500, odnosno među 3% najboljih sveučilišta na svijetu, najboljih univerzi na svijetu. Ima ih puno, kao što možete vidjeti, zauzeli su cijelu dužinu ove naše atletske staze ispred ovih tribina. Ali u crvenim su dresovima, nisu u svjetloplavim. Nisu u zelenima, onako. Svjetloplavim. Da, da, neobično. Sudjelovat će na ovim igrama u čak 20 disciplina, a jedan zanimljiv podatak iz Ljubljane, ako želite možda odsjesti u hostelu u Ljubljani, pa možeš to napraviti u jednoj preuređenoj zatvorskoj ćeliji, ako ti je to gušt. Izvrsno, imalo bi se ovoga što preurediti i u zemlji koja je susjedna od Slovenije. Evo još jedna iz susjedstva. Da, da, stižu nam iz susjedstva, ipak su morali malo dalje potegnuti od Slovenaca, stižu nam iz Srbije, studenti i studentice iz Niša, Beograda, Kragujevca i Novog Sada i sudjelovat će i natjecat se u 13 disciplina. Između ostalih i u vaterpolu, gdje su jako dobri što se tiče onih profesionalnih, pa i amatera imaju neki veliku... Neki njihovi igrači su igrali i u našim klubovima. Upravo tako, recimo baš ovi iz Novog Sada su jako dobri i iz Beograda, naravno. Vaterpolu sport u kojem Srbija drži prvo mjesto na svjetskoj ligi zadnje 4 godine, te u košarci, gdje su uvijek neugodni protivnici sa simpatičnom reprezentacijom Hrvatske, tako kažu njihovi komentatori, jer obično na kraju mi izvučemo deblji kraj. Ovoga puta na ovom natjecanju zadnjem na kojem je bila naša košarkaška reprezentacija nikako nisu izvukli deblji kraj i evo možemo ovim putem i čestitati naravno našim košarkašima, poželjeti im puno sreće na olimpijskim igrama koje nas čekaju. Ovima želimo puno dobre zabave koje slijede u Zagrebu i Rijeci, ali ne puno sreće na olimpijskim igrama u košarci, jer to je španjolska jedna, između ostalog, sportska, a i košarkaška velesila. Španjolski studenti i studentice dolaze s 21 sveučilišta redom iz Barcelone, Valencije, Lleide, Mursije, Almerije, Bellatera, Madrida, Kordobe, Taragone, Visa, Malage, Bilbao, Girone i Leioe.
Ti si bila u Španjolskoj, pa si mogla vidjeti kako je to lijepa zemlja. Ovdje vidimo i neke od studenta u kolicima. Rekli smo već da će ovo biti prve europske sveučilišne igre u kojoj će se istovremeno natjecati u dva sporta i studentice i studenti s invaliditetom. Točno, natjecati se u dva sporta. Inače, možemo možda preletjeti preko Rijeke i Zagreba. U Rijeci će se održavati natjecanja u košarci 3x3, rukometu, judu, plivanju za osobe s invaliditetom, tekvandou i vaterpolu. A ako govorimo o Zagrebu, onda su to badminton, košarka, odbojka na pjesku, bridge, šah, nogomet, futsal, golf, kart, karate, veslanje, rugby 7, sportsko penjanje, stolni tenis za osobe s invaliditetom, tenis i odbojka. Ko zna gdje će se u Zagrebu veslanje održavati, baš me zanima. Nakon Španjolske stiže na Savi, sigurno. Na Savi, da. Ne to da, ono, da smo imali onaj kajak na divnim vodama. Evo